Dobar dan, dragi slušatelji. Vi slušate radio Prve osnovne škole Varaždin. Svaki dan započne s njom, svaki pogled dođe do srca. Ožujka 2012. godine naša prva osnovna škola Varaždin obilježila je svoj dan škole otvorenim radionicama za učenike i roditelje. Ovogodišnji dan škole, dan otvorenih vrata, prilika je da se putem radionica i izložbi u školskim prostorima roditeljima i svim zainteresiranim posjetiteljima približi rad u školi. Kaširanje starih predmeta. Ja danas vodim radionicu proizvodnja melema za usta i zanimljiva kemija. Mislim da su djeca koja znaju prepoznati ljepotu oko sebe sretna. Ova se radionica zove Sunčana radionica. Povijesni odljevi u Glinamolu. Spell the word favorite. Iznenadilo što je došlo puno ljudi, uopće nisam to očekivao. Najviše mi se svidjelo kad sam miksao razne stvari, miješao krekere, šećer u prahu. Pohvalio bih posebno čupavce koji su mi se iznimno svidjeli. 19.3. Dan prve osnovne. Učitelj Ivica Kolarić zajedno s našim mladim robotičarima pokazao je u holu naše škole što znaju i mogu roboti. Hello. Hello now. Dragi slušatelji, ostanite s nama uz emisiju Neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Svojim talentom, znanjem i upornim radom smjestili su Hrvatsku u sam svjetski vrh robotike. U stvarnosti je to pitanje marljivosti. Koliko su oni marljivi, koliko su oni uporni, koliko oni žele postići rezultat. Njihova upornost je najvažnija. Donosimo vam jednu zanimljivu i lijepu životnu priču koja započinje u Africi, u Beninu, a mi u nju ulazimo u Hrvatskoj, točnije u župi Svetog Nikole u Varaždinu, gdje živi i djeluje veličasni Aleksandar Adžimandživojedo, naš kapelan rodom iz Benina. Škola je mjesto gdje mi možemo steći moć. Znanje je moć. I koliko znaš, toliko vrijediš. Što mi je najdraže je vjera. Ono na čemu počiva sve. Kad sam ja došao, to je u prvom tjednu kad sam došli, a na semaforu sam čekao. Jedan stari čovjek ide prema meni. On dođe k meni i kaže, oprostite, je mene ovako dira. Ja sam rekao, to je original. Ostanite obavezno s nama jer se u ovoj emisiji prisjećamo petka 11. prosinca kada je Luka Niđetić posjetio našu školu koja se uključila u Podravkin projekt Zdravi odbor. Luka nam je pripremio iznenađenje tako što nam je skuhao tjesteninu s filetinom i povrćem. U meni nemir, od sreće bi zagrlio svemir. Kao šećer na kraju, poslušajte naš razgovor koji smo snimili s Lukom.
Zdravo, a volim sve zdravo, volim blitve, brokule, sjemenke, mrvice, ciklu, cijeđenu. Jedem svaki dan kuhanu hranu. Ne igram, nikad u životu nisam igrao kompjutersku igricu, nikad ni jednu, ikad. Zašto? Ali ako moram izdvojiti jednu od starih pjesama, zove se U mislima. Mislima si moji. Na groblju smo upalili svijeću za sve umrle u Domovinskom ratu. Ovčara je bila sljedeća. To mi je bilo najteže gledati. Oni su imali sinove i kćeri, počinjali su karijere i imali planove za budućnost, a onda je sve bilo gotovo u sekundi. Vukovar, nećemo i ne smijemo te zaboraviti. Hvala za svaku bol i žrtvu koju si podnio za našu slobodu. Zbog svega toga Vukovar treba svatko doživjeti. Naš si ponos i poruka budućim generacijama da žrtve dane za slobodu svima trebaju biti svetinja. Hvala ti. Grad, to ste vi. Ponosno stoji i posljednje dane dušmanu broji. Vukovar, Vukovar, iz majčinog krika sloboda se rađa i uskoro bijela zaplovit će lađa do sunca. Ruke tišine. Čuješ li me? Slušaj, ali ne ušima, već očima. Tebi govore moje ruke tišine. Želim ti ispričati priču, otpjevati pjesmu. Otvori oči i slušaj kako pričam. U ovom dokumentarcu mi, mali novinari iz Prve osnovne škole Varaždin, ispričat ćemo vam kako smo ušli u čudesan svijet hrvatskog znakovnog jezika gluhih te gluhoslijepih osoba. Što su nam sve pokazale, ispričale i što su nas sve naučile ruke tišine. Vjerojatno ste već čuli da smo ove godine pokrenuli projekt u okviru kojeg želimo bolje i više upoznati život i svijet gluhih i gluhoslijepih osoba, ali i ljude koji im kao volonteri pomažu. Jedni i drugi okupljeni su u udruzi gluhoslijepih osoba koja upravo nosi naziv Dodir i djeluje i u našem gradu Varaždinu. A put do gluhih i gluhoslijepih osoba pokazao nam je i otvorio čovjek koji već dugo surađuje s udrugom Dodir. Na primjer, znate koji je znak za školu? Škola. To je velečasni Leonardo Šardi, koji je završio tečaj hrvatskog znakovnog jezika i veliki je prijatelj i suradnik ove udruge. Naš prvi susret s velečasnim Leonardom i članovima udruge dogodio se 30. listopada 2016. godine u Varaždinskoj katedrali, gdje je velečasni Leonardo predvodio misu na hrvatskom znakovnom jeziku. Dok je riječ o gluhoslijepim osobama, onda oni
ne vide, oni su slijepi i ne čuju i zato je sad važno da se ja i gospođa Ljubica držimo za ruke i na taj način komuniciramo. Ona isto poznaje sve znakove i ona pomoću dodira zna što ja njoj govorim. Tako da preporučam i čujućim osobama da uče znakovni jezik, jer na taj način mi pokazujemo da smo svi zapravo jednaki i da ta oštećenja, te možda barijere koje postoje, da one nisu nepremostive, nego da se njih može preći i da zajedno možemo graditi jedan bolji svijet, bolje društvo. Ja bi preporučila mladim ljudima, znam da mnogi su željni da ne uče strani jezik, pa prema tome slobodno možemo reći da je hrvatski znakovni jezik isto spada u tu kategoriju. Vodite računa o tome da u vašoj blizini žive te gluhe i gluhoslijepe osobe i možete si zamisliti kako će oni biti sretni kad će moći s vama komunicirati na znakovnu. Malo razmislite o tome i malo više usrećite ljude. Držim vam figa u učenju znakovnog jezika. Hvala. Molim.